Čurić, da li ostajete kod svojih prijedloga? Gradski vijećnici će imenom i prezimenom morati reći jesu li za ili protiv besplatnih udžbenika za Čuriću, vi samo u ovom trenutku, ja sam lijepo rekao, da li ostajete ili ne, nisam razumio. Da, gospodine predsjedniče, ostajem. Odlično, zahvaljujem. Slijedom navedenoga prepuštam vijećnicima da se glasanjem izjasne. Kao prvog stavljam na glasanje prijedlog dopune dnevnog reda koji je podnio kolega Petar Čurić 30.7.2018. godine svim osnovnoškolcima u gradu Puli osigurati besplatne udžbenike za školsku godinu 2018-2019. Tko je za? Tko je protiv? Utvrđujem da vijeće s 10 glasova za i 14 glasova protiv nije usvojilo prijedlog kolege Čurića od 30.7.2018. godine za dopunu dnevnog reda. Kazališnog vijeća, Istarskog narodnog kazališta, Gradskog kazališta Pula. Peto, donošenje odluke o izmjeni i dopuni. Odluke o načinu pružanja javne usluge malo. Kolega Čurić, nešto ste napisali, a baš se ne vidi. Gledajte, nema diskusije, gledajte, samo malo. Molim vas, evo, dopustit ćemo vam lijepo novinarima da fotografiju. Radi se upravo o onome što sam prije pričao. Gledajte, da li ima smisla da vas sad opomenem i da krenemo sa drugim stegovnim mjerama, kolega Čurić? Molim vas, u redu, ali jednostavno dovoljno da sjednete kao svi drugi vijećnici i da onda tokom rasprave, postavljanjem pitanja na drugi način, nastavite. Ne namjeravam prekinuti sjednicu zbog toga. Kolega Čurić, nemam druge opcije dati vam službenu opomenu po članku 78 stavak 3. Zbog toga što neprimjerenim vladanjem remetite rad, normalan rad ovog vijeća. Molim vas, kolega Čuriću, nemate, samo sekundu, u redu, protestirate na taj način, ali gledajte, kada ovo vijeće ne zasjeda, kada ja s vama razgovaram, vi ste najljubaznija osoba i korektno se ponešate. Meni nije jasno što se događa u trenutku kad su kamere i fotografski aparati ovdje. To meni nije jasno. Međutim, primam na znanje ono o čemu sam ja govorio malo prije. Netko to radi iz nepažnje, neko namjerno. Dobili ste prvu opomenu, dajem vam još jednu opomenu, molim vas, pozivam vas da se sjednete i da sudjelujete radu ovog vijeća. Dobro. Obzirom da nastavljate ometanje i nakon dobivene opomene, a jako mi je žao to konstatirati, temeljem stavka 4. članka 78 ima mogućnost udaljiti vas od sjednice. Molim vas, postupak je jasan po tom članku, molim vas ako možete napustiti vijeće. Gledajte, kolega Čurić, ne pusti samo malo. Dobro. Ok. Temeljem stavka 5. utvrđujem da je vijećnik Petar Čurić udaljen sa sjednice i da se on neće brojati prilikom glasanja. Nastavljam s dnevnim redom i nakon toga idemo dalje sa ovom situacijom. Točka 5. Donošenje odluke o izmjeni dopune odluke o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog komunalnog i biorazgradivog komunalnog otpada. Točka 6. Donošenje odluke o stavljanju van snage, odluke o mjerilima, postupku i načinu utvrđivanja naknade gradu Puli kao jedinice lokalne samouprave na čijem području se nalazi građevina kojoj je isključiva namjena zbrinjavanje otpada. Točka 7. Donošenje odluke o izmjeni odluke o naknadi za razvoj sustava javne vodoopskrbe. Točka 8. Donošenje odluke o obračunu